Ma aveva l'ultimo liquore. Što pišeš bre? Fatih? Ne Fatija, Robi živjeli. Ima, samo nekad. Amo Fatih mene vam kalje živjeli. Lijepo se provjerite po mladome sa mladi. Provod. Kako je dečki, dobro je, tako? Dobro je, super je. Samo ovaka neka provodi. Tačno, tako je, bitno nije. Kako? Kaži nešto sad, neka biti. Evo, svetili smo se, smo se.